u miru. Otežao, daj ćeš Obećao sam vam prije 10 godina da ćete me vidjeti za govornicom tek na 20. obljetnicu. Evo, obećanje ispunjavam. Da ne bi propustio nešto, pametni ljudi zapišu pa se podsjete. A ne bih htio propustiti ništa od onoga što sam vam htio reći. Dragi suborci moji, dragi gosti, naša mladeži i moji Čeljevčani, obraću vam se, počet ću sa nekim stihovima našeg proslavljenog Thompsona, obzirom da smo došli sa križa gdje su imena naših poginulih, naših najmilijih iz Drugog svjetskog rata i iz ovog Domovinskog rata. Nažalost, u ovom trenutku u prvoj riječi moram uputiti jednu kritiku. Već 2 godine govorim organizatorima, kažinoga imena nema na spomeniku. Nemojte da dođe 21. obljetnica da ono ne bude. Kako Thompson reče, bijeli križ opomenu šalje, putniče stani, ni koraka dalje. Ondje je palo golubova jato, a bili su zadom, bili samo zato. Pomoli se, onda dalje kreni, na ovom su mjestu pali golubovi bijeli. S ognjem pakla tu su se sreli, ostala su polomljena krila, a bili su zadom spremni. Počinjem i s jednim razlogom s ovim stihovima, ovo je bila omiljena pjesma našeg pukovnika Kažimira Raguža. Ovim stihom ću vas ukratko podsjetiti, a neke od vas upoznati s događajima prije 20 godina. Zašto podsjetiti? Zašto upoznati? Iako su u to vrijeme strahote rata u Hrvatskoj već trajale nekoliko mjeseci, neki naši prostori ovdje, Herceg Bosne, su osjetili već strahote rata. Mnogi od nas su u ovoj našoj mirnoj dolini ovdje, jer je ljeto počelo vrelim danima, gotovo kao danas, očekivali nekakvo bezbrižno toplo ljeto na Neretvi, ali umjesto toga došlo je užareno, krvavo ljeto, nesnosno, bolno, uzavrelo od granata, metaka i svježe krvi naših prijatelja. Jesmo li bili spremni za to? Teško je sa nekakvim odmakom danas govoriti o tome. Vi koji ste bili tad, znali ste da nas je srce nosilo i to. Jer ko bi mogao biti spreman na krvoproliće i bezumlje što se je događalo pred našim očima? I mi smo tada, kao i većina vas, danas mladih, bili puni ideala. Vidim da ste mladi u velikom broju, punih ideala za budućnost, ali dogodilo nam se to da smo preko noći, pogotovo oni mlađi od nas, bilo je nas iskusniji i starijih, ali oni mlađi od nas morali preko noći sazreti i preko noći postati ratnici, da bi obranili svoje domove, da bi obranili svoju vjeru, da bi obranili svoj narod. Danas, nakon 20 godina, još uvijek, to mogu reći s ponosom, gore lipanjske vatre. Ali s dubokim krhotinama i ožiljcima iz toga vremena. Previše je hrvatske krvi proliveno da bi se sačuvalo ognjište i dostojanstvo naroda u ovoj napoćenoj Neretvanskoj dolini. Mi se danas s ponosom sjećamo naših prijatelja koji su ostavili duboke tragove u obrani domovinskih prostora i zato ne smijemo dopustiti da ti tragovi ostanu pod velom zaborava, jer plaćeni su visokom cijenom.
plaćene su njihovim životima. Danas, 20 godina kasnije, puno je onih koji su prebrzo zaboravili žrtve, koji su podlegli napasti poratnog vremena i pohlepno uzimali sve što su mogli, ne birajući sredstva i praveći zakone po svojoj mjeri. Žrtva branitelja, sudionika akcije Lipanjske zore, svima iz današnje hrvatske političke elite mora biti putokaz i opomena da materijalna bogatstva i politička moć nisu trajni motiv za koji se vrijedi boriti. Osvrćući se na sadašnje činjenično stanje na hrvatskim domovinskim prostorima, pitamo se imaju li neki naši političari imalo ponosa. Mogu li sada i sutra i u buduće od srama prolaziti pokraj grobova poginulih branitelja i drugih naših žrtava? Zar nije sramotno da većina od njih nemaju kada doći ni na obljetnicu pobjede HVO-a, a ni na misu za poginule branitelje? A oni su za njih i njihovu slobodu darovali ni manje ni više nego svoje živote. Konsenzus. Konsenzus i jedinstvo o suštinskim pitanjima je puno bolja opcija od razjedinjenosti. Treba biti hrabar i povući prave poteze koji donose rezultate. Da oni koje biramo, koje je birao narod, da oni koje je birao narod imalo drže do svog naroda, znali bi cijeniti domovinski rat. Sjećanja na veličanstvene pobjede Lipanjskih zora, ali i na ogromne žrtve, a ne svesti se samo na polaganje vijenaca jednom godišnje. U ime svih naših poginulih branitelja, u ime svih preživjelih branitelja, u ime svih budućih naraštaja pokušajem uputiti jednu poruku. Kad je riječ o domovinskom ratu, nitko ne smije otimati prvenstvo mrtvim ratnicima, posebice onima sa crte bojišnice, ali i onima podalje od bojišnice koji su časno obavljali svoju domovinsku dužnost. Oni su vrijedni našeg poštovanja i sjećanja, kao i vi invalidi i svi branitelji koji ste danas tu. A vama mladim generacijama, u ime svih nas sudionika Lipanjskih zora poručujem: proučavajte prošlost svoga naroda, slušajte roditelje, oni su vam živa povijest. Vaši roditelji su obranili ovo. Vaši roditelji vam mogu najbolju istinu o svemu što se događalo ovdje reći. Sudionici smo u elektronskim medijama da ima tisuće falsifikata. Mi Hrvati smo naučili na to, falsificirala se naša povijest tisućećima, pa se falsificira dosta i ova naša skora nedavna prošlost. Naši najsvetiji dani se falsificiraju. Zato slušajte, kao što smo mi slušali svoje roditelje koji su nam prenosili s koljena na koljeno i znali smo istinu, tako ćete i vi znati najbolju istinu ako budete slušali svoje roditelje i bezpogovorno, što se kaže. Jer proučavanje prošlosti svoga naroda, proučavanjem dolazite do određenih znanja, onda možete poučavati i druge da se tom našom prošlosti, stvarno slavnom prošlosti nadahnjuju, jer bez ljubavi prema vlastitom narodu, prema vlastitoj domovini, bez poštovanja svoje tradicije, svojih običaja, kulture, posebno vjere, nijedan narod nema budućnosti, pa tako ni hrvatski narod. Zahvaljujem svima koji su mi omogućili da se